Evo da se, za početak da se predstavim, ja sam Marko Košak, voditelj teme Zero Waste iz Zelene akcije. Danas ovdje ispred Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja nalazimo se kako bismo pozvali ministarstvo da zaustavi projekt besmislene spalionice infektivnog otpada na prostoru KBC-a Rebro. Iako je prošlog tjedna u ponedjeljak završila javna rasprava, imamo jedan novi važan moment koji danas ovdje želimo naglasiti, a to je neusklađenost sa prostorno-planskom dokumentacijom grada Zagreba. Naime, sredinom prošlog tjedna dobili smo i tumačenje od nadležnog resornog gradskog ureda kako ovaj projekt, kakav je zamišljen za 6 bolnica koje bi svoje infektivni otpad trebale slati na spaljivanje u Rebro, takav projekt nije usklađen sa prostorno-planskom dokumentacijom, konkretno sa generalnim urbanističkim planom grada Zagreba. Dakle, gradski ured nam je jasno, crno na bijelo, dostavio rješenje u kojem se navodi da na prostoru KBC-a Rebro smije isključivo biti objekt za oporabu otpada iz samog KBC-a Rebro, a ne iz drugih bolnica koje se nalaze u okviru KBC-a Zagreb. Dakle, na taj način ovaj projekt pada u vodu. To je ono što mi od početka tvrdimo i na to smo već ukazivali i na javnom izlaganju i za vrijeme javne rasprave. Bilo je ignoriranja našeg argumenta, no sada imamo elemente da ovu spaljonicu zaustavimo i pravnim putem ukoliko to Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja ne učini. Stoga danas ovdje apeliramo na ministarstvo, dostavit ćemo ovo rješenje i ministarstvu da zaustavi ovu spaljonicu. Druga stvar koju bih spomenuo jest i sama studija utjecaja na okoliš. Već smo naglašavali i u sklopu javne rasprave da je ona očigledno frizirana za potrebe investitora. Dakle, ona je izrađena vrlo nestručno, na to su ukazivali i brojni stručnjaci za vrijeme javnog izlaganja i za vrijeme javne rasprave. U njoj nedostaje studija izvodljivosti, nedostaje usporedba sa drugim rješenjima umjesto spaljivanja otpada. Dakle, vi danas imate niz bolnica diljem Hrvatske i diljem Europe koje ne spaljuju infektivni otpad, već koriste drugu metodu autoklaviranja kojim se dobivaju sirovine za daljnju proizvodnju. To uopće nije uspoređeno sa samom spaljonicom i očigledno je zbog čega nije, zato što to ne bi odgovaralo ovim interesima koji guraju spaljonicu, jer bi vrlo je izgledno studija izvodljivosti potvrdila da je to rješenje puno bolje od spaljonice otpada. Druga stvar, iako se govori o nekakvim financijskim uštedama koje bi KBC Zagreb ostvario, nije podnesena nikakva financijska analiza, dakle nema uopće usporedbe troškova spaljivanja sa dosadašnjim stanjem, zato što kada se spaljuje otpad potrebno je redovito mijenjati filtere, ulagati velike količine sredstava u to, potrebno je plaćati zbrinjavanje pepela koji je toksičan, koji nastane, koji je vrlo skupo, tako da nikakva ta analiza uopće nije napravljena i stoga je vrlo izgledno da sama studija nema nikakvog utemeljenja i da ju ministarstvo treba odbaciti. Ali kažem, primarno je i ono da već u samom startu što se tiče prostorno-planske dokumentacije ovaj projekt kako je zamišljen za 6 zagrebačkih bolnica nema utemeljenje na prostornom planu grada Zagreba, niti na temelju toga neće moći biti izdana niti lokacijska dozvola, tako da već sad je jasno da ministarstvo, nakon što sad sagleda ove sve primjedbe građana, treba zaustaviti i odbaciti ovaj projekt kako je on zamišljen.